Vrijeme je za nove Đir Fužine, a naša nova tema je skrivena fužinska ljepotica, jezero Lepenica. A da bi u budućnosti Lepenica bila manje skrivena, a više otkrivena, brine se općina Fužine na čelu s načelnikom gospodinom Davidom Bregovcem. Lijep pozdrav, gospodine Bregovac. Dobar dan, poštovanje. Evo Lepenica. Svi znamo za Bajer, je li tako? Šećemo oko Bajera. Za Lepenicu, ovi koji nisu iz ovih krajeva, puno manje. Naravno, vi želite da se to promijeni. Jasno je zašto. Prekrasne su ove prirodne ljepote oko Lepenice i u Lepenici. Eto, pa kakav je plan? Pa da, evo, nekako nam je Lepenica ostala po strance, sa strane i sad pokušavamo to nekako vratiti u funkciju velikog turizma. Obzirom da se općina normalno želi razviti u tom turističkom smislu. I mi smo sad krenuli. Krenuli smo sa jednom prvom fazom gdje smo napravili šetnice kilometar i pol sa ove desne strane. Pokušavamo sad normalno birokratski riješiti što moramo riješiti vezano uz brod, prebacivati brod. I prijavili smo se na jedan fond gdje bi nastavili drugu fazu uređenja šetnice kako bi obuhvatili onda cijelu Lepenicu sa šetnicom. S time da će nam biti malo problem prebacivanje s jedne strane na drugu, pa smo to zamislili u projektu da to s brodom napravimo. Tako da će biti još dva pristaništa gdje onda oni koji baš ne mogu toliko puno šetati po tim stazama se mogu s brodom prebaciti na drugu stranu ili vratiti nazad na početno tu gdje je ovo prvo pristanište. Kada bi taj projekt trebao biti realiziran? Evo sad čekamo ovih dana da dobijemo odluku. Ja vjerujem da smo mi prošli na Ministarstvo regionalnog razvoja gdje smo prijavili na taj fond. I kad riješimo određenu papirologiju koju moramo riješiti normalno u suradnji sa HEP-om i sa Hrvatskim šumama i ono sve ono što moramo dobiti papirologiju, tamo ide na ljeto bi počeli radovi, pretpostavljam ne, radovi će trebati sigurno par mjeseci, ali evo, ja se nadam da tamo negdje sa početkom 2025. da ćemo imati lijepu šetnicu oko jezera Lepenica. Odlično, evo spomenuo sam malo prije Bajer, spominjamo sada i Lepenicu. Kako ste vi kao načelnik zadovoljni nekom prepoznatljivošću Fužina u smislu turizma? Pa nisam ja baš pretjerano zadovoljan. Mislim da možemo puno više. Mislim da nije dovoljno do sada bilo prepoznatljivo. Normalno da Fužine se uvijek čuju za Fužine, ali se zna samo za centar Fužina, znači jezero Bajer, hotel Bitoraj i eventualno ispraćaj u podne. Mislim da to nije dovoljno. Mislim da općina Fužine, cijela općina Fužine ima šta ponuditi svim ljudima u Hrvatskoj i šire. Tako da ja pokušavam evo kao načelnik zajedno sa mojim kolegama unutar općine i sa normalno sa svim vijećnicima unutar općinskog vijeća razviti općinu ravnomjerno. To znači da sad evo imamo pripremljene projekte i na vratima, u vratima i u Liću. Tako da obuhvatimo cijelu općinu i da vidim ogroman potencijal u cijeloj općini. To mi je jako bitno. Jer evo, ja cijelo vrijeme govorim, ja sam načelnik evo koliko već, jedno 5-6 godina, da smo na pol sata od Novog Vinodolskog, pol sata od Crikvenice, pol sata od Rijeke, sat i 15 u Zagreb. I to mi je nekako bitno da ljudi shvate. Nažalost, u cijeloj Hrvatskoj nisu dovoljno ruralni krajevi prepoznati, tako nismo ni mi. A ja vidim stvarno ogroman potencijal u tim ruralnim krajevima i ne vidim problema da danas, sutra živjeti ovdje u Fužinama, recimo je potovod na posao u Rijeku ili kod nas u Ljerari. Mislim da bi to trebalo malo još jače izreklamirati, zato radimo sve to zajedno kako bi doveli kroz turizam veći broj stanovnika kod nas u općinu Fužine. Ja vam gledam onaj turist koji dođe u prošeće, pa možda shvati, jo vidi, stvarno je tu blizu, stvarno je lijepo i može ostane na kraju živjeti ovdje kod nas. Apsolutno, ja to mogu potvrditi. Sve adute za razvoj turizma itekako imate. Ja vam želim puno uspjeha i naravno ovom projektu na Lepenici, a i svim ostalim turističkim projektima. Hvala vam puno na nazivu. Hvala vama. Toliko poštovani gledatelji u ovoj epizodi Đira Fužine, www.girtelevizija.com, mjesto gdje možete pogledati ovu i sve ostale epizode iz serijala Đir Fužine. Lijep pozdrav s jezera Lepenica.